Ovaj obrt traje već 50 godina. Kad je moj tata započeo tu plastičarsku djelatnost, s tom plastikom se počeo baviti, ja sam od 83. godine. Proizvodnja sama kao proizvodnja, tu se stalno dešava nešto, nije monotono. To ti daje nekakvu volju za rad. Lakše se osjećaš u proizvodnji nego negdje da možeš u kancelariji, samo imaš neke brojeve i to. Ovdje si stalno neki moving. To je, recimo, dobra stvar. Najviše se radi pribrzo zavjese i široka potrošnja. Znači, to su vješalice za domaćinstvo, nešto za industriju. A od klizača za zavjesa ima 6 vrsta, paringe, kopće. I to je uži krug proizvodnje. Pa od ideje ili nekog uzorka, ako neko donese uzorak, trebalo bi to i to raditi. Treba prvo napraviti kalup. Kalup se radi kod alatničara, u radioni. I kad se napravi kalup, onda treba pronaći sirovinu i metne se na stroj i to je onda, ako sve je u redu sa alatom, proizvodnja počne krenuti.